Zdravo, zdravo. Rajna Banovac s vama. U ovom videu dotaknut ćemo se teme svjesnosti. Postoje tri razine svjesnosti i proći ćemo ukratko po svakoj razini da vidimo, da prepoznamo i kod sebe u svome životu na kojoj se razini nalazimo. Nemojmo se obeshrabriti. Ako uvidimo da smo na jednoj niskoj razini, jednom niskom stavu prema životu i kreiranju svoga života, to ne mora biti naša istina stalno, nego možemo to promijeniti na bolje. Zato se i družimo kroz mnoštvo materijala, pa ne samo ovo što ja snimam, nije toga toliko baš mnogo, što snimaju moje kolegice, kolege, moji učitelji, mentori, kao i svi drugi koji dijele to znanje, znanje o životu, znanje o duhovnosti, da se ponovno vratimo u svoje ono istinsko biće, u svoje korijene, kako bismo kreirali svi zajedno jedan bolji svijet, svijet u miru i zdravlju. To se može, zato što je to po prirodi stvari. Po prirodi stvari nisu ratovi i sukobi. Znate onu priču o raju, o izgubljenome raju, to je sve istina. Zemlja je bila doista raj, ali zbog nekih događanja to se izgubilo, ali ne posve. I zato je ponovno pokret svih nas, mnogo ljudi na ovom planetu, da krenemo prema izgradnji boljega i duhovnijega svijeta. A krećemo prvo od nas samih, od učenja, primjene i neodustajanja od svoga života, od svojih ideali, svojih snova. Dobro, evo to je tako za uvod. Ajde, sada ćemo vidjeti koje su to tri razine svijesti, kreiranja, pristupanja životu, stava prema životu, stvaranja. Prva razina jeste nesvjesna razina. To je isto razina. Ljudi koji su u nesvjesnoj razini obično ovako razmišljaju. Ovdje sam da to odradim. Ne mogu nikako da to ne spomenem, to odrađivanje. Odrađivanje radnoga staža pa doći u mirovinu. Odrađivanje rađanja. E, baš me to podsjetilo. To me je jako smetalo. Rodila sam 4 djece i znate ono, u rodilištu žene puno pričaju, kad se malo oporave, još su uvijek ono pod onim dojmom, nekako ta energija, ta začuđenost i ta euforija traje. I onda počnu žene pričati, ali primijetila sam da mnogo žena kaže, e dobro, to sam sada odradila. Dakle, rodila je dijete, stvorila dijete i sad kaže, to sam odradila. Kao to se od nje očekivalo i ona je taj svoj posao odradila. Tako da dobro pazimo što pričamo i kako imamo stav prema božanskim stvarima i poretku stvari. Onda u toj nesvjesnoj razini ljudi govore iz pozicije žrtve. Pogledaj što su mi učinili. Pogledaj kako živim. Oni su to krivi. Također, mnogo ljudi vjeruje u sudbinu, vjeruje u karmu, vjeruje u svoj grijeh sam po sebi i kaže, ma da, to je moja sudbina, karma, ispaštam ne samo svoje grijehe, nego i grijehe svojih predaka. Ljudi koji žive u nesvjesnoj razini kažu također, ma da, svijet je tako oko mene, pogledaj ove sve ljude što tu se živi, kako se živi, pa kako drugi, tako ću i ja. Pa već će nekako biti. Nemam moć, nemam sredstva, nemam znanja, nemam dovoljno novaca, nemam pomoć ni od koga da nešto promijenim. Prema tome ne mogu ništa mijenjati. Ili kad prođe ovaj život, onda kada budem u drugoj dimenziji, kada budem u raju, nakon ovoga života čeka me nagrada. Zato ću se ovdje što više mučiti, trpjeti, da bih mogao onda
uživati tu nagradu. Pazite, to je vrlo opasno. Dakle, vrlo ono, religiozno možda, ne bi vas htjela uvrijediti ako ste religiozna osoba, u smislu da uzimate zdravo za gotovo dogme, ali razmislite o tome, pa nije poanta da mi dođemo u ovaj život, da dobijemo takav poklon i da onda se mučimo, da bismo kroz tu muku istrpjeli i onda ćemo nagradu dobiti negdje drugdje. I mnogo ljudi kaže, pa nemam ja tu što mnogo mijenjati, takav je život. I eto, ljudi su dosta apatični i ne poduzimaju ništa. Većina ljudi na svijetu tako funkcionira, iz pozicije nemoći. Događa se da tijekom života mogu doći u jednu višu razinu, bilo zbog događaja i bilo zbog toga što su odlučili ipak možda evo, spontano duhovno raditi, raditi na svojem duhovnom polju i onda oni mogu doista postići određene rezultate. Međutim, njihovi postupci proizlaze iz emocije straha, tjeskobe, borbe, očaja. I makar postizali neke rezultate, to nisu oni pravi rezultati koje oni mogu postići u kreiranju svoga života. Vrlo brzo odustaju, rezultati su polovični, a mogu biti čak i pogrešni. Idemo vidjeti ovu drugu višu razinu, sljedeću razinu, a to je svjesna razina kreiranja života. Dobrodošli u osvještenje. Evo već ovo prvo što ste možda prepoznali kod sebe, neke navike koje ste usvojili ili stekli tijekom života, znajte, ne mora to biti trajno. Idemo vidjeti kako možemo prijeći u nešto bolje i više. Evo, ljudi koji su osviješteni, oni su svjesni da nešto u njihovom životu i točno znaju što nešto ima nije u redu i žele to promijeniti. Ne žele se pomiriti sa situacijom koju bi mogli promijeniti, mijenjati na bolje. Isto tako kažu, pa moram nešto učiniti, mora biti neko rješenje, imam volju, a kada imam volju, onda će se iznaći i način. A to je i točno. Ili kažu, ajde, ne znam kako ću to, naučit ću, pa sigurno da mogu od nekoga naučiti, idem pogledati prvo na internet. Ili, ajde, budem najmio učitelja, kouča, nekog trenera životnih vještina, pročitat ću knjige, idem vidjeti kako to rade uspješni ljudi. Pa ako mogu to oni, onda mogu i ja. Evo, to rade svjesni ljudi, svjesni su da nešto trebaju promijeniti i da mogu mijenjati. Ti ljudi su svjesni da trebaju nova znanja i nisu lijeni da krenu u potrazi za tim znanjima i primjenjivat će načela, univerzalna načela, životna načela, pogotovo zakon privlačenja, ali će koristiti, pronalaziti i one druge mentalne i duhovne tehnike koje bi mogle pomoći. I kako bi došli do cilja, sve će učiniti, ono, ali možda više ono tehnički. Znači, jako je dobro što su u svjesnoj razini, ali više su nekako tehnički orijentirani. Imaju srčanu želju, sve to u redu. Primjenjuju razne te tehnike, ali često ne trebamo pasti u zamku što se tiče zakona privlačenja, jer zakon privlačenja nije samo sjesti i mantrati i izgovarati rečenice koje ono ponavljajuće, koje bi dovele do toga, do manifestiranja, do predmećenja onoga što želimo. To nije dovoljno. Potrebno je primijeniti i sve ostale univerzalne zakone u cjelini. Ne mora to biti sve tako komplicirano. Dakle, zakon privlačenja neće funkcionirati ako nemamo srčanu želju i ako ne poduzimamo korake, ispravne korake kako da nešto privučemo u svoj život. Pa više o zakonu privlačenja možemo pogledati u filmu Tajna. Mislim da na internetu sada je zaključano i zbog autorskih prava, ali ima i knjiga Tajna, pa tu možemo mnogo toga naučiti. A i mnogi ljudi
Na internetu vidjet ćete, ima na tu temu, bilo kroz pisanje, bilo kroz video materijale ili audio knjige, ima dosta na tu temu zakona privlačenja i ostalih univerzalnih kozmičkih načela i zakona. Znači, to je bila svjesna razina kreiranja života. I sada idemo na treću razinu, a to je svjesnost iz duše, kreiranje života kroz dušu. Da vidimo što znači to. Osobe koje postupaju, kreiraju, žive iz duše, one su svjesne svoga duhovnoga bića, svoga potencijala. One postupaju ne misleći o nekoj materijalnoj koristi ili o slavi. Te osobe će davati mnogo od sebe, pomažući sebi i okolini ili čak više okolini nego sebi, i one same rastu i dostižu svoje ciljeve, svoje snove. Kada mi shvatimo da smo dio sveukupne kozmičke energije koja nas obuhvaća, prožima, i mi smo ta energija, onda ćemo shvatiti jednu stvar. Da nije potrebno opirati se i nije potrebno jako, jako teško raditi i žrtvovati se za bolji život. A pa kako to? Dakle, ljudi koji postupaju iz razine duše, oni su u protoku. Znate onu englesku riječ flow, vrlo je moderna, u protoku. Što znači biti u protoku? To znači da nećemo pružati otpor situacijama, ljudima, pojavama, nego ćemo gledati kako možemo ploviti kroz te situacije i usput ih možemo i mijenjati, ali ne na onaj način dizanja revolucije, borbe, otpora, štrajkova, što sve ne, nego na jedan mudri i pametni način, da se ne trošimo i mi i da ne trošimo sve ljude oko sebe sa svojom razornom energijom. Dakle, jako je važno odabrati energiju iscjeljenja, ozdravljenja, jednu dobru vibraciju, energiju kozmosa, kreiranja, gdje se stvara na jedan harmoničan način. Mi smo u toj razini svijesti, razini duše, mi se spajamo. Nama je na raspolaganju polje ideja i polje beskrajnih resursa. I onda ćete vidjeti, kada krenete na taj način stvarati, kreirati bilo što, ići prema svojim snovima, kada idete iz duše, kada ne gledate samo materijalnu korist, nego na tom putovanju, kako može vaš život, na koji način dotaknuti živote drugih, da svi zajedno u toj kooperaciji, suradnji i toj ljubavi, da svi zajedno napredujemo, na taj način ćemo stvoriti ponovno raj na zemlji. I dobra je vijest da je proces počeo. Mi jesmo u 19. stoljeću bili na dobroj duhovnoj razini, tada su nastala krasna djela i duhovna i sve drugo i u znanosti. 20. stoljeće obilježava materijalizam, prikupljanje stvari, predmeta, moći, slave. A 21. stoljeće započinje, evo vidite, turbulencijama. Mora se nešto promijeniti, srušiti, transformirati, makar može biti bolno, ali došlo je vrijeme i proces je počeo. Evo, voljela bih da se i vi pridružite stvaranju boljega svijeta. To ne moraju biti neka velika junačka djela, da unesete neke drastične promjene u svoj život, da se bavite samo duhovnošću, zaboravljajući živjeti život, ne to, nego idemo učiti zajedno, razmjenjivati znanja. Evo, ja dosta toga i prikupljam, i analiziram, nastojim primijeniti, pa vidjeti kako to kod mene funkcionira. I vidim da na taj način, kada ne mislim o nekoj zaradi, o tome kako ću vam nešto naplatiti,
odlučila sam mnogo, mnogo toga dati, ono, besplatno, što znači nisam ja to izmislila, nego samo prikupila znanje, analizirala, složila i kroz svoje riječi želim to prenijeti drugima, da to razmjenjujemo. Ne kažem da sam ja, ne znam kako, pametna, ali vi imate toliko znanja, toliko iskustva. Šteta je, grijeh je to ne pružiti drugima. Ne morate snimati videa, ne morate pisati knjige, ali kroz svakodnevnu komunikaciju s ljudima, kroz život zajedno s njima, kroz onu svoju onu obiteljsku oazu koju tako čuvate i koja je čak i narušena, možemo vratiti harmoniju upravo vježbajući prelazak iz ovih nižih razina, nižih frekvencija u frekvenciju obilja, tamo gdje se nalazi prosperitet, tamo gdje vibriramo drugačije i doista onda i zakon privlačenja će djelovati na pravi način i privući ćemo baš ono što nam treba za ljepši i zdraviji život. Eto, kažemo, ne može biti ništa savršeno, situacijama se ne treba opirati, ali to ne znači da samo trebamo pasivno gledati, ali kroz situacije, one su normalne, one moraju biti u ovoj ljudskoj dimenziji, kroz situacije postajemo mudriji, imamo ta iskustva o kojima možemo pričati drugima. Nažalost, ne funkcionira, barem ono što je moje mišljenje, da ne funkcionira učenje na tuđim greškama. Svi moramo proći kroz svoja vlastita iskustva, naučiti na svojim greškama, nastojati ih ne ponavljati, nastojati ne popravljati druge, nego vidjeti kako mi možemo biti bolja verzija na ovoj jednoj višoj vibraciji. Da bismo lakše razumjeli ovu višu razinu vibracije što se tiče duhovne razine svjesnosti, ima dosta autora na tu temu, a ja bih vam preporučila doktora Wayna Dyera, od kojega i ja učim, i moja mentorica koja me je zapravo i upoznala sa svim tim krasnim ljudima, ne ono uživo, nego preko interneta i materijala. Nažalost, doktor Wayne Dyer je preminuo, ali je ostavio iza sebe obilje materijala i dobrih dijela i pomogao i pomaže, znači kroz taj svoj zabilježeni rad, kroz svoje učenike, studente i sve ono što je napisao i što i drugi prenose, širi se ta ideja i razumijevanje, jer moramo razumjeti nešto da bismo mogli to usvojiti. Evo, ima jedan video na internetu koji se naziva Prijevod jeste od ambicije ka svrsi. I sad taj video jeste na jednom YouTube kanalu kod nekih krasnih ljudi. Netko od njih je preveo taj video, čak traje 2 sata. I eto, možete lajkati ne samo moj video, hvala na to ako budete lajkali, nego i videa ljudi koji se nešto trude, lajkajte. To je, ili evo, možete se pretplatiti na neke kanale za koje smatrate da vam odgovaraju. Evo, možete evo, i na moj kanal Rajna Banovac se zove i presvratiti te moju web stranicu rajnabanovac.com i dosta teksta, evo, tekstualnu verziju sam već stavila na internet, na blog, evo, i planiram nešto i, znači, iz od ovog videa od ambicije ka svrsi staviti nešto, neke glavne natuknice, riječi, citate od Wayna Dyera. Eto, ne bih više dalje dužila. Znači, ovom smo videu prošli kroz razine svijesti, postoje 3 razine svijesti, nesvjesna razina, svjesna razina i razina iz duše. Krenimo prema što većoj razini, ne moramo biti neki guruji, ali možemo doista vibrirati svjesno iz duše, gledati život iz srca, gledati život na život kroz dušu, a ne biti promatrač života kao da ne sudjelujemo i ne živimo u njemu. Mi smo sazdani od zvijezda, a to znači da smo sazdani naše tijelo fizičko i sva ta energija, naše tijelo od istih elemenata kao što su sve planete i zvijezde u ovom nepreglednom kozmosu čiji smo dio. Zdravi i blagoslovljeni bili. S vama je bila Rajna Banovac.